Thank you.
Gospodin s vama. Ponavljat ćemo svi zajedno. U Gospodina se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Na se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Gospodine, vapijem tebi. Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. U Gospodina se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina više no zoru straža noćna. U Gospodina se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Više no zoru straža noćna, neka narod Božji čeka Gospodina. Jer je u Gospodina milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti narod Božji od svih grijeha njegovih. U Gospodina se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Pomozite sveci Božji, u susret iziđite anđeli Gospodnji, primite duše njihove, ponesite ih pred lice Svevišnjega. Primio ih Krist koji ih je pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli ih poveli. Ponesite ih pred lice Svevišnjega. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Oče naš. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama.